Iako činjenice pokazuju kako je sve manje ubojstava i razbojništava, u zadnje vrijeme gotovo svakodnevno čitamo crnu kroniku. Informacije putuju brže no ikad, a posljednji slučaj koji nas je šokirao je upravo onaj s Paga gdje je otac kroz prozor bacio svojih 4 maloljetne djece. Ne znam kako ćete vi to shvatiti, ali ja to shvaćam kao jedno veliko zvjerstvo. Tako se niti životinje ne ponašaju prema svojim mladuncima, a troke ljudi, evo ja sada govorim i ja sam pod šokom od toga svega. Ja smatram da su to ipak posebni slučajevi, da smo mi ipak jedan kulturan narod, da se nađe još dobroga svita koji su i stvarno spremni pomoći i tako u nekim situacijama, nebitno u kojem životnom obliku, ljudi su uvijek spremni pomoći, uskočiti. Evo što nam je o svemu kazala Davorka Grbac-Plavčić, ravnateljica Šibenskog centra za socijalnu skrb. Jer nema stručnjaka i nema institucije koja bi mogla predvidjeti tako ekstremna ponašanja kao što je ovaj slučaj u Zadru. Nemamo nikakvih kapaciteta, nikakvih instrumenata da bismo tako nešto mogli predvidjeti. Mislim da je to ispad pojedinca, a ne dio sustava. Mislite da ovaj slučaj konkretni s Paga, da zapravo je odraz pojedinca, a ne cijelog društva? Da, mislim da da, jer koliko sam vidjela i iz medija nije bilo nikakvih, tamo se čak nije radilo o prijavljenom obiteljskom nasilju i nisu poduzimane mjere kao što sam rekla da mi poduzimamo u ovih 200-tinjak naših godišnje. Znači nije bilo nikakvih naznaka da bi se tako nešto moglo dogoditi, pa čak i da je postojala neka sumnja od nekog stručnog radnika, mislim šta bi s tom sumnjom učinio, kako bi je potvrdio i čime bi na sudu dokazivao da će tu djecu izuzeti zato što predviđa da bi se moglo dogoditi neko zlodjelo. Centar za socijalnu skrb Šibenik na godišnjoj razini ima oko 200 slučajeva obiteljskog nasilja. U tim slučajevima otprilike do 10, brojke variraju, do 10 djece bude evidentirano kao žrtva obiteljskog nasilja. U tim situacijama mi nismo imali situaciju da smo djecu izuzeli iz obitelji, nismo procijenili da je toliki stupanj njihove ugroze da bi trebalo nešto hitno intervenirati, nego smo zapravo poduzimali mjere savjetovanje, pomaganje obitelji i mjere obiteljsko-pravne zaštite da bismo pomogli roditeljima da za svoju djecu stvore siguran dom, sigurno okruženje i da djeca tu mogu ostati. Recite mi, jesu li ova nasilja koja se događaju u zadnje vrijeme, a stvarno ih ima previše, jesu li odraz stanja u društvu ili mislite da je svaki slučaj za sebe? Pa ima svašta pomalo. Ne štima ni država, ili narod nema novaca, ili se ne trpu u kući. Kad nemaš novaca, onda je gotova skandala. A znate šta, ja sam puste godine, 50 godina u braku, ja sam znala biti bez dinara pa čutala. Ovi mladi ne. Oni hoće da imaju u žepu i da iđu popiti kafu, da imaju cigarete, a mi smo stariji to naučili da je drugi način. A sad je došla isto teška je nemaština i ljudi ne trpu jedan drugoga kad ne... Ja to mislim tako. Ja kad sam ovako nekada nervozna, ja uđem u vrta i nešto radim i mene to prođe. A oni nemaju di, ako je to bilo u stanu, može biti da se oni nešto pokockali, ali spaštala su sirotanica. To je teško i jadno, to ne možeš niti pričati o tome. Ja sam sinoć suze ronila.